U mnogim hrvatskim gradovima danas se besplatno uz pratnju turističkih vodiča mogle razgledati znamenitosti. U Karlovcu je u obilasku bila i naša Tanja Kuturovac. Malo tko od Karlovčana zna da sve kuće na Korzu imaju točno 9 prozora. Zašto? Zbog poreza. U vrijeme kada su ih najbogatiji trgovci i obrtnici gradili, bilo je pravilo. Više od 9 prozora, dvostruko veći porez. Bili su bogati, ali nisu bili bedasti, pa su izgradili točno kuće s 9 prozora da bi pokazali svoje bogatstvo. Tijekom razgledavanja povijesne zvijezde, Karlovčani su doznali i što su to Schaufensteri. Posebni prozori sa staklenim dnom. Ima ih još na puno mjesta, dalje kada se krene Radićeva mogu se lako uočiti. Besplatni obilazak Karlovca te još 45 hrvatskih gradova i lokacija organizira se već 3. godinu. Cilj je promicati našu kulturu i baštinu, ali i zanimanje turističkog vodiča. Za međunarodni ugled naše zemlje, naših gradova, jer turistički vodiči su zaista ambasadori svoje zemlje, svoga grada i svoje kulture. Ove se godine akcija vezala uz obljetnicu međunarodnog priznanja Hrvatske koja se obilježava 15. siječnja. U gradu na 4 rijeke odazvalo se 100 građana. Rođena sam Karlovčanka, volim svoj grad i volim znati što više o njemu. Izvrsno, izvrsno. I jako je lijepo da se ovo održava u Karlovcu i veselimo se i sljedeće godine tom događaju. Projekt Upoznaj svoju zemlju organizirala je Udruga hrvatskih turističkih vodiča, a provodi se uz potporu turističke zajednice. Upoznaj svoju zemlju. Projekt je u sklopu kojega turistički vodiči diljem zemlje već 3. godinu organiziraju besplatne ture za građane. Akcija je provedena na 45 lokacija. Tako su domaći na jedan dan postali turisti u svome gradu i možda doznali ponešto o njemu što do sada nisu znali. Više od 100 Dubrovčana u 6 je grupa upoznavalo svoj grad. Prošetali su Stradunom, Kneževim dvorom, čuli i da imaju najstariju ljekarnu u Europi. Neka sam rodila se ovdje i svaku godinu i prošli smo godine uvijek nađem neki detaljčić napisan ili nešto i da mi je drago. Više od 5000 domaćih turističkih vodiča i ovom akcijom želi pokazati kako zaštićene lokalitete u Hrvatskoj najbolje mogu predstaviti oni koji su se educirali u Hrvatskoj. Zaštititi identitet i na najistinitiji način predstaviti svoj grad, svoju zemlju, svoju županiju itd. I s grupom Karlovčana razbili su zimski san i sivilo grada. I među ostalime doznali zašto svaka kuća na Korzu ima točno 9 prozora. Tajna je u plaćanju poreza. Tko je imao više od 9 prozora, morao je platiti dupli iznos poreza, a vlasnici su bili bogati obrtnici i trgovci. Bili su bogati, ali nisu bili bedasti, pa su izgradili točno kuće s 9 prozora da bi pokazali svoje bogatstvo. Rođena sam Karlovčanka, volim svoj grad i volim znati što više o njemu. Imali su posla i u Rijeci. Bila sam pred 2 godine ovdje, bilo mi je jako zanimljivo i interesantno, ali uvijek ima nešto novo što čovjek voli čuti i doznati. Mislim da će neke stvari saznati, tako sam i ja. Dok se nisam počela baviti ovim poslom i zapravo istraživati neke stvari, sam živjela recimo u zabludi zaista oko nekih informacija. Da je arena bez krova jer su je gradile vile noću i jutro ih je spriječilo da sagrade krov, da Pula ima toliko parkova zbog savezničkog bombardiranja grada, da imaju sidro 6 puta teže od onoga Titanikovog i da je to dar Uljanika gradu, doznali su Puljani od svojih vodiča. Super. Ja mislim da bi građani Pule trebali češće koristiti ovakve prilike da upoznaju svoj grad. Jer ovaj grad, Pula, stvarno je najstariji grad u Hrvatskoj, 3000 godina i super je. I treba biti ponosan. A nadasve su ponosni na svoju struku i rad turistički vodiči, koji se organiziraju i diljem zemlje građane besplatno vode u razgledavanje.